Da, zato što je kulturološki njima jako daleka zapravo zapadna glazba i onda im je zanimljivo upoznati cijelo kulturno nasljeđe. Tako da smo ih, recimo, vidjeli su u Nakićevo Orgulje u samostanu Svete Klare, pa smo ih vodili u Šibenik. Kulturni obilazak Slapova Krke. Prošle godine su bili na Hvaru, u Trogiru. 12. maestro Gekić ima koncert u okviru Hvarskog kulturnog ljeta, tako da ćemo svi otići tamo. A pretpostavljam da im je bliža, recimo, suvremena glazba nego stari majstori. Sigurno je bliže, recimo meni je bilo zanimljivo čuti. Suvremene glazbe, pretpostavljam, sličnije u cijelom svijetu danas nego kad svirali Baha, što je to. Recimo, njihova glazba ne poznaje harmoniju. Oni imaju pentatonički sustav i njima, recimo, harmonija potpuno strana. I još jedna zanimljivost, oni, na primjer, nemaju plesove, ove standardne, tipa valcer. Recimo, veliki dio klasične glazbe bazira na valceru, a njima to potpuno nepoznato. Jednostavno nemaju to u sebi, ne znaju kako se izraziti kroz valcer. Mi ćemo danas u studiju čuti suvremenu glazbu našeg maestra Šljivca. Hirota je spreman, pa predlažem da uživamo zajedno. Hvala vam lijepa.